Ecuador. I maleni gradići Gualaceo na 50 km od najljepšeg grada u Ekvadoru, Cuenke. Došao sam ovdje kako bih vidio kako izgledaju karnevalski dani u Ekvadoru i koja je razlika između karnevalskih svečanosti u Ekvadoru sa ostalim državama. Ovdje sam se prijatno iznenadio jer ovdje se slavi voda, kao što se slavi u mnogim državama Južne Amerike i Azije, i to je potpuno normalno i razumljivo. Ali nisam znao da se svi prolaznici kupaju i da svako dođe kući mokar do gole kože. I ja sam iz te sreće bio. Vjerujte mi da je teško, ama baš teško, biti dio karnevala, a da vas prolaznici slučajni ne pokvase ili ne okupaju. Paši i mene, znači, takav je karneval u Ekvadoru i morate očekivati gdje god da se nalazite. Nebitno da li ste stranac ili niste, ali ovako jedan stvari pričinjavaju i zadovoljstvo, pa osuši su se, nema veze, to je voda, vrlo važno. U gradu sam blizu Cuenke, Guayaquil, gdje se najviše slavi ovaj karneval vode. Ono jeste karneval kao svi u Južnoj Americi, ali ovdje se kao u cijelom Ekvadoru slavi samo voda. I ono što je jako interesantno, ovdje stanovnici dolaze na rijeku kako bi uživali s porodicom. Tu se sprema piknik da se nešto popije, da se nešto pojede. I kao što i sami vidite, ljudi ovdje jednostavno živuju. Djeca se najviše ovdje prskaju i kvase jer ovdje ima vode u izobilju, za razliku od ostatka Ekvadora gdje koriste one sprejeve. Koštuju dva za dolar i ti su sprejevi pravi biznis ovdje. I promijenio se način kvašenja ovako u gradovima gdje nema rijeke blizu, gdje je nedostatak vode. Ne mislim da je u Ekvadoru generalno nedostatak vode, ali za punjenje kofi, za kvašenje prolaznika, za karnevalsku svečanost. Tako da u tome treba uživati i prihvatiti sve to. Si, prvi? Pohito. Evo, kao što vidite, slučajni prolazi kakvi su ljudi. Da vam ponude hranu, da vam daju da popijete sok, da vas pozovu sa svojim porodicom da sjedete sa njima. Nešto nevjerovato, znači. Mnogi ovdje peku čuveni kuj. To je jedna mala životinja kao rakun, kao zec. Ne znam kako bih je, s kojom bih je životinjom predstavio. Jako je mala i onako je na bodu, na jedan štap i peko je neki sat vremena. Ja je stvarno nisam pojeo, ali kažu da je to delicious, da je to nešto nevjerovatno. Ovdje u nekim restoranima ima samo taj kuj, tako da vi kad uđete u određeni restoran koji nudi samo kuj, nema druge vrste mesa, nema ništa, jedino samo tu kuj. Kuj je ovdje jako popularan, jako je tražen, jako je ukusan. Ja, da još jednom ponovim, ja ga nisam probao, nešto mi se ne čini tako, iako bukvalno ono, jeo sam na svojim putovanjima razne insekte, ono što bi rekli sve i svašta, koji ja nisam još uvijek probao, da li ću pasti u iskušenje pa da ga probam, da ga pojedem, ne znam, jer onako mi djeluje da kažem malo ružno kad ga vidim kad ga onako naboden, na bodu na onom velikom štapu sa glavom i sa zubima, tako da je to možda jedini razlog zašto još uvijek nisam pojeo ili ne mogu pojesti kuja. Eto, vidjeli ste danas kako su me skvasili, kako su me kvasili i prije toga, ali sad su me okupali, kako sam se ja borio nekako sa njima. Vidjeli ste kako se slavi karneval u Ekvadoru, da to nisu ovdje nikakve pompe kao što je to u Rio de Janeiro, u São Paulo, kao što je to u Meksiku, u Guatemali, na Kubi ili mnogim centralno ili južnoameričkim državama. Ovdje se to slavi na neki poseban način i drugačije. Drago mi je što smo sve ovo zajedno vidjeli.
što sam se ja ovako shvasio, ali nema veze i to je sastavni dio mojih putovanja, karnevala i života. Puno vas pozdravljam iz Ekvadora, sve najbolje i živjeli mi!